Osobito pozdravljam predsjednika udruge roditelja poginulih branitelja Splitsko-dalmatinske županije te po prvi puta sa nama ročnike 113. brigade Hrvatske vojske kao i sve vas prisutne. Ivan Vurušić, Ivan Goreta, Željko Đelalija, Mile Dilić, Vid Hunjak. I otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Rata hrvatskih branitelja bez kojih stvaranje Hrvatske države ne bi bilo moguće niti bi se sretno okončalo. Gdje će biti služena sveta misa, prigodni domjenak u dvorani Katoličke osnovne škole. Vrijeme ide i sa vremenom sjećanja polako mijenja. No, cilj je ministarstva hrvatskih branitelja podržati ovakve aktivnosti i u stvari sačuvati značaj Domovinskog rata kao kamena temeljca